Prošlog tjedna su u Saboru suverenisti čini se upozorili na, kako oni kažu, osprnuće spomenika na Bleiburškom polju. Austrijska vlast uklanja sporne dijelove prema njima, to je čini mi se grb sa prvim dijelim poljem. Navodno, prema nekim informacijama, vod je znao da će austrijske vlasti ići u tom smjeru. Jeste li imali tu informaciju? Jesmo, imali smo informaciju. Mi smo kao udruga moramo biti svjesni da je počasni Bleiburški vod udruga koja je registrirana u Republici Austriji. Moramo poštivati zakone, propise o obilježavanjima i propise o komemoriranjima koji su propisani u Republici Austriji. Mi smo bili upoznati sa idejom i dobili smo dopis u kom roku se mora ukloniti natpis na hrvatskom jeziku i da se makne hrvatski grb sa početnim bijelim poljem. Počasni Bleiburški vod je na saboru kojega smo imali prije mjesec dana donio jednoglasno zaključke da tekst mora biti usklađen sa njemačkim tekstom koji je na spomeniku, a što se tiče grba, rekli smo jednoglasno da mi to ne želimo jer je to povijesni hrvatski grb i nitko nema pravo s naše strane bar mijenjati memoriju, povijest jednog naroda, pa tako ni mi nismo na to pristali. I oni su ne da su najavili, nego su iskinuli hrvatski grb sa bijelim poljem. Mi smo se dopisivali sa institucijama u Austriji i obrazlagali detaljno i istinito o tom našem povijesnom hrvatskom grbu. Međutim, njihove vlasti su bile uporne kako na lokalnom nivou u Koruškoj, tako i u parlamentu Republike Austrije, da se taj grb makne. Mi ćemo uputiti ovih dana žalbu upravnom sudu i čekat ćemo pravorijek nakon te naše žalbe i njihove odluke. Uz obrazloženja da je hrvatski grb, takav hrvatski grb sa početnim bijelim poljem, cijela Austrija je prekrivena sa takvim grbom, od carske palače do stotine muzeja u Austriji. Pa sam ja u jednom intervjuu njima rekao, imat ćete puno posla dok sve to ne maknete, a u Hrvatskoj ne pada nam na pamet da skidamo i rušimo crku Svetog Marka, gdje je svako jutro i predsjednik vlade i predsjednik sabora i predsjednik Ustavnog suda, kad ulaze na posao, vide hrvatski grb sa početnim bijelim poljem. I koliko drago nam je da je hrvatska vlada i Ministarstvo vanjskih poslova uputilo notu austrijskoj vladi i pozvala austrijskog veleposlanika na razgovor, da je to neprihvatljivo. No, mi s počasom Bleiburškog voda mislimo da je to malo prekasno i da je to trebalo možda i prije reagirati u samom začetku te ideje da se makne hrvatski bijeli grb sa bijelim poljem.